Povodom mjeseca knjige naši su učenici viših razreda organizovali književno druženje za prvačiće. Uživjeli su se u uloge domaćih i stranih spisatelja i spisateljica, te omogućili našim najmlađima da im postavljaju pitanja. Prvačići su tako imali priliku čuti i saznati o životima J.K. Rowling, Nure Bazdulj, braće Grimm, Williama Shakespearea, Desanke Maksimović i Feride Duraković. Pitanja su sezala od čuđenja kako to da smo ih sve uspjeli okupiti na jednom mjestu, do onih malo težih pitanja o tome šta njih motiviše da uopće pišu. Naši stariji učenici su, međutim, bili spremni u ulogama odabranih pisaca da odgovore na sva postavljena pitanja u duhu kako bi to originalni pisci učinili, duhovito i sa sluhom za one najmlađe glasove naše škole. Cilj mjeseca knjige je promocija važnosti čitanja i uloge knjiga u obrazovanju i odgoju. Naša škola smatra da je svaki oblik približavanja ove poruke bitna kako bi se najmlađima otklonio otpor prema knjigama kao mediju. I jako smo ponosni na naše starije učenike koji su ovaj zadatak prihvatili kao jednako važan.